Ono što se meni u Njemačkoj najviše sviđa je što imamo svi ista prava, i žene i muškarci. Ovdje nema muško-žensko. Znači, svi imamo ista prava. Naprimjer, žena ima ista prava na banci, žena ima ista prava kad se kupuje auto, kad se ide u shopping. Sve žena ima prava. A mi muškarci zato imamo ista prava u pozrumu. Dole, na primjer, oko vesa treba oprat, usisat, opeglat. Znači, sve imamo ista prava. Nema muško-žensko ko dole na Balkanu, ove za ostale zemlje. Dole, i sad govori, ovo je muško, ovo je zemlje. Ko ovdje to nema u Njemačkoj? Kaki, to je ovdje prevaziđeno. Znači, ovdje je tako, žena ide u shopping, ima ista prava kao i muškarac, i dok se ona vrati iz shoppinga, muškarac pegla i pere i usisava, znači ista prava, sve, zato se meni sviđa ovaj zapad, na, nema dole onog našeg balkanskog, onog seljakluka i onog, ja to ne mogu nikako očima gledat, znate. Zato svima koji su dole i kojima je ta nepravda dotužila, ja preporučujem da dođete u Njemačku, jer ovdje imamo svi ista prava, svi, apsolutno.